Hvala predsjedniče Hrvatskog sabora, uvažena državna tajnice sa suradnicama, kolegice i kolege. Red je da kažemo nekoliko stvari koje smatramo da nisu dobre u ovom zakonskom prijedlogu, premda su one možda sad u ovom trenutku i načelne prirode, ali vidjet će se kasnije da ta načelna priroda tih primjedbi može uzrokovati velike poteškoće. Naime, reći ću odmah što je ta glavna načelna primjedba. Čini mi se da ovim zakonskim prijedlogom se šalje poruka kako Ministarstvo znanosti i obrazovanja ne radi svoj posao ili barem Agencija za strukovno obrazovanje. Netko ne radi u ovoj zemlji svoj posao. To nije dobra poruka. Ovo ide iz drugog ministarstva resornog. Ja sam u više navrata naglašavao i opet ću to reći jer sam bio u sustavu odgoja i obrazovanja od 2000. godine mislim. Mi nemamo ministra obrazovanja, imamo ministra znanosti i obrazovanja. Zadnji, mislim da ministar obrazovanja, prosvjete kako se šta zvalo, premda je meni ta draga riječ prosvjeta jer ona ima veze i s ovim zakonom, je bio mislim gospodin Strugar čini mi se. Nakon toga više ministra obrazovanja nema i sad se ide korak dalje pa se obrazovanje kaže da ono čak ne bi trebalo, u ovom slučaju to je strukovno obrazovanje, čak ni ne treba biti u Ministarstvu znanosti i obrazovanja jer kakve to veze ima strukovno obrazovanje s tim ministarstvom, neka to radi Ministarstvo gospodarstva po nalogu svetog tržišta koje će sve regulirati u ovoj zemlji pa tako i budućnost naše obrazovanja naše djece. To tako ne ide. Ja se tome oštro suprotstavljam kao čovjek koji radi u sustavu obrazovanja, to tako ne ide. Molim vas ublažite makar ovaj kriterij pa neka kurikulum za strukovno obrazovanje neka radi Ministarstvo gospodarstva zajedno sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja. Nemojte to izvlačiti van. Naime, potrebe tržišta rada su posve jasne i u tom smislu namjeru ja vidim dobru. Vi imate dobru namjeru jer se vjerojatno sve ovo što predlažete u izmjenama zakona treba pozdraviti većinu tih stvari od ukidanja cijene za obrtnice, od produžavanja ovog sezonskog obavljanja djelatnosti, omogućavanja čovjeku majstorskog ispita nakon 15 godina, možda bi to trebalo i prije ako radi, premda ne vidim razloga ako neko doista želi se baviti obrtom da to ne učini i da plati ako treba i majstorski ispit ako ima doista tu namjeru. Ali pođimo sad redom. Istraživanja pokazuju da u RH najveći dio poduzetništva ili obrtnika je nastalo iz nužde, pazite iz nužde, ljudi su ostali bez posla, krenuli su u obrtničke vode. U razvijenim zemljama na koje se mi pozivamo, iz kojih prepisujemo ovo, poduzetništvo nastaje kao nastavak neke nove ideje, nečega što se može ponuditi tržištu jer imamo na kraju krajeva i tri čak, evo u novije vrijeme 3 sustavna pristupa. Prvo je ili proizvodimo ono što znamo raditi pa to nastojimo ponuditi tržištu. Drugi pristup je pratimo što tržište treba pa se onda u tom smislu i obrazujemo i to je ovaj pristup. Ali tu fali i nedostaje treća dimenzija, a to je ono da pratimo što će to u budućnosti tržište trebati i kako ćemo se mi zapravo kao društvo odrediti prema izazovima budućnosti. I zato ja mislim da to isključivo može raditi Ministarstvo znanosti i obrazovanja jer to je njihov posao. Njihov posao da odredi one planove i programe, da prati što se u svijetu zbiva, da mi ne bi vječito zaostajali jer mi po ovome, ovo je zakon koji se odnosi na sadašnje stanje, na ono što nas je zateklo. Dakle, nedostaje nam određenih profila zanimanja i mora Ministarstvo gospodarstva propisati koje to ljude moramo obrazovati da bi mi popunili ta radna mjesta, da ne bi uvozili radnu snagu. I ono što mi nije jasno iz ovog zakonskog prijedloga, molim državnu tajnicu da pojasni, koji je zapravo glavni smisao ovog prebacivanja u Ministarstvo gospodarstva. Naime, ja mogu načelno pozdraviti da svi učenici koji budu završavali pristupe sada po ovom zakonu naučnom ispitu i da to ujedno bude i postupak vanjskog vrednovanja, ali posve je jasno pa neće svi koji završe strukovno obrazovanje biti poduzetnici, neće oni svi se upuštati u obrte. Šta je zapravo onda intencija? Koji je smisao takve odredbe? Naravno, kažem opet, ako je jedino smisao vanjsko vrednovanje, to se moglo riješiti i na drugi način. Na kraju da previše ne duljim ovoj raspravi jer bit će vjerojatno prilike i u drugom čitanju,
razmislite dobro o to, ne znam, trebalo bi se, možda sam ja propustio, vi kažete da ste se usaglašavali na Vladi, ne znam je li resorna ministrica znanosti i obrazovanja, kakav je ona stav zauzela oko ovoga, jer dozvolite ovakvu sliku, što upravlja tržištem? Novac, to je jasno, tržište je određeno novcem, kapitalom, pa tu nema, svako se bavi poduzetništvom jer očekuje neki novac. Međutim, obrazovanje ili prosvjeta, kako ja volim reći, mora biti korak iznad toga. Pa ne možemo mi se podrediti samo tržištu i reći u redu, sad ćemo mi obrazovati zavarivače ili ih nećemo više obrazovati jer smo uništili brodogradnju. Pa kakva je to poruka? Pogledajte izvještaj jučer izvršenja proračuna za 2018. i 2019. Što je osnovni problem RH? Pogledajte odnos uvoza i izvoza. Pa nije li nama upravo cilj da kroz obrazovanje steknu mladi ljudi one kompetencije kako će biti konkurentni, kako bi mogli naše proizvode proizvoditi i izvoziti van. Pa ne možemo gledati samo tržište u RH, gledajmo više. Zadesila nas je ta zla sudbina da nam ljudi odlaze van. To je naš problem, ali iskoristimo sad i tu zlu sudbinu kao nekakvu prednost pa vidimo što ti ljudi, mladi ljudi vani rade, a što bi mogli ovdje raditi pa to da plasiramo kao izvozni proizvod. Dakle, ova tema je puno dublja i zbog toga smatram da je pogrešna. Ostavite ovo Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Što se tiče, da naglasim ponovo, nastavni plan i program neka radi Ministarstvo obrazovanja. Jer što ako se dogodi da ministar gospodarstva, neće naravno ministar ili neko, kaže da zavarivači ne trebaju učiti hrvatski jezik. Eto, pa možda, što će im hrvatski jezik? Pa ću reći ne treba i ni matematika. Dobro, ja kad sam radio u strukovnoj školi nije bilo matematika nego stručni račun. Možemo mi zvati to kako god hoćemo. Matematika je matematika. Mora se učiti hrvatski jezik, mladi ljudi moraju učiti, a mislim da to treba propisivati Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Ako griješim, državna tajnice, recite to jasno u čemu je pogreška u ovom razmišljanju, ali pokušajte do drugog čitanja ovaj dio ili izbaciti ili ga usuglasiti sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja jer smatramo da ovo nije jednostavno dobra poruka i iz tog razloga ne mogu podržati i vjerujem da će kolege, mi smo klub šarolik, jer ima i nezavisnih zastupnika i HSU-a i SNAGA-e, ja ću razgovarati s kolegama, vjerujem da i oni neće podržati ovaj zakonski prijedlog dok je ovo tu, ali ja osobno ga sigurno neću podržati. Hvala.